Apostolska nuncijatura u Bosni i Hercegovini potvrdila je da je varšavsko-praški biskup Hendrik Hozer, papin posebni zaslanik, stigao u Sarajevo te da će tokom sedmice otputovati u Međugorje, gdje će provesti nekoliko mjeseci s lokalnim svećenstvom. Moja uloga je pažljivo istražiti lokalnu pastoralnu situaciju, naročito potrebe hodočasnika. Također mogu predložiti pastoralne inicijative, rekao je Hozer u februaru ističući da je njegova misija isključivo pastoralna služba. Ova posjeta obilježit će najnovi razvoj dugogodišnje kompliciranog odnosa između Vatikana i svetišta u Međugorju, koje datira od 1981. kada se djevica Marija ukazala lokalnoj djeci. Ukazanja koja su se navodno nastavila do danas godišnje privuku blizu milion hodočasnika, bez obzira na to što ni Vatikan nije potvrdio autentičnost ovog svetišta. Ukazanja su zapravo izazvala dubok jaz među lokalnim Franjevcima, onima koji podupiru te tvrdnje i onima koji ih negiraju. Vatikan je 2010. osnovao Komisiju za istraživanje autentičnosti ukazanja, ali rezultati još nisu poznati. Prema posljednjim informacijama, Hozer se neće baviti pitanjem ukazanja, nego isključivo potrebama hodočasnika. Hozer će sumirati svoje nalaze u posebnom izvještaju Svetoj stolici, koja će naknadno donijeti odluku o navodnom ukazanju djevice Marije iz juna 1981. godine.